Na primjer, Jeremy Clive, student na Univerzitetu prava, je imao velike planove za svoju budućnost. Jednog dana, dok je radio u kancelariji svoga profesora, iznenada je oslabio i pao. Odmah je odvezen u bolnicu. Jedna vena u mozgu je natpukla i zadobio je ozbiljan moždani udar. Doktori su ga odmah operisali. Ali je zadobio ozbiljno oštećenje mozga. Tako da je izgubio svu skoru memoriju. Njegovi akademski snovi i planovi o karijeri kao advokat su propali. Sada zaboravlja sve što vidi i čuje u roku posljednjih 5 minuta. Zbog toga je dobio savjet da snimi sve što uradi. Čak bi morao da sluša kasetu kako bi se posjetio da li je jeo ili ne. Pored velikih planova da postane advokat, postao je toliko bespomoćan da mora slušati šta je radio samo 5 minuta ranije i osim toga je uz konstantnoj potrebi nečije brige i pažnje. Ova slika je od 21-godišnjeg Henrya Delopiniera. U vrijeme kada je ova slika urađena, bio je uspješan student na univerzitetu. U 42. godini bio je uspješan biznismen i otac dvoje djece. Jedno jutro je osjetio promjenu na licu. Kad je otišao kod doktora, rekli su mu da ima rak na lijevoj strani lica. Rak mu je ubrzo oduzeo vid na lijevom oku. Toshigo Suzaki iz Japana je bila sretno udata i uspješna u biznisu. Jedan dan se razbolila i zadobila oštećenje na jednoj strani mozga. Ženu koja je bila puna samopouzdanja i uspjeha u životu, njena bolest je učinila mentalno hendikepiranom. Nije u mogućnosti da sama savlada ni svoje najosnovnije potrebe. Pošto se ne sjeća ničega iz svoga života, njena nekada uspješna karijera više nije imala nikakvog značenja. S obzirom na sve ove činjenice, čovjek bi trebao da razmisli o besmislenosti zadivljenja i velikog vezanja za ovaj svijet. Treba da razmisli o tome da stvari koje posjeduje je dobio samo na određeno vrijeme, kao test. Allah je stvorio čovjeka i samo ga on može zaštititi od svih opasnosti. Allah može, ako hoće, dati čovjeku bolest, kako bi ga podsjetio o njegovoj bespomoćnosti, zbog toga što je ovaj svijet mjesto ispitivanja. Oni koji budu slijedili Allahove naredbe i moralne vrijednosti, zaslužit će vječan život u džennetu. A oni koji budu davali prednost životu na ovom svijetu, zaboravljajući na drugi svijet koji je vječan, njihovo stanje i kraj će biti propast. Bolest nije jedina stvar koja može zadesiti nekoga. Čovjek može da umre i u raznim udesima.
Novine reportiraju o mnogim nesrećama svaki dan. Prije ovih nesreća, osobe iz ovih primjera nisu ni pomišljali da će umrijeti na ovakav način. Puni planova za budućnost i zaokupljenost svakodnevnim životom, ovi ljudi su završili svoj život u udesima. Velika je vjerovatnoća da će među onima koji gledaju ovaj film biti mladih osoba i onih koji će zadesiti iznenadna smrt. Ti bi mogao biti jedan od njih. Ovaj film je možda tvoje posljednje upozorenje da te podsjeti na smrt i navede na razmišljanje šta će biti nakon smrti.